Sada ćemo uživo do Podgorice, do našeg Predraga Tomovića. Peđa, kako bi ovo moglo utjecati zapravo na funkcioniranje vlasti? Adnane, to je ključno pitanje nakon što je Milatović obznanio da napušta PES, odnosno sve funkcije u partiji. Biće zanimljivo vidjeti kako će se situacija odvijati na dva nivoa. Prvi je partijski, dakle, nakon njegove odluke pitanje kako će reagovati članstvo u partiji. Naime, po nekim procjenama Milatovića u PES-u podržava najmanje trećina članova, što je ozbiljan procenat u svakom slučaju. Drugi nivo je državni, odnosno kako će sada na državnom nivou, na relaciji predsjednik-premijer funkcionisati stvari. Naime, njih bi već sredinom ove sedmice trebalo da očekuje susret, odnosno sastanak gdje bi trebalo da se dogovaraju o postavljenjima diplomatskih predstavnika Crne Gore u inostranstvu. Svakako će to biti prvi test i ogledalo njihovih odnosa nakon ove Milatovićeve odluke. Inače, njihovi odnosi već duže nijesu u harmoniji, tako da kažem. Počelo je to još od izbora Milatovića za predsjednika Crne Gore prošle godine, kada je Spajić govorio kako bi sada, odnosno tada Milatović trebalo da podnese ostavku u stranci, na poziciju u stranci, što on nije učinio. Zatim imali su različite poglede na eventualno učešće Crne Gore u regionalnoj inicijativi Otvoreni Balkan, za što se Milatović snažno zalagao, dok je Spajić tome oponirao govoreći da Crna Gora nije spremna za jednu takvu regionalnu inicijativu. No, sve je kulminiralo, čini se, dok je Spajić pregovarao o formiranju vlade. Naime, on je već negdje nakon prvih konsultacija i ponude DF-u eliminisao iz pregovora partije bivšeg DF-a i pokušao da formira vladu sa ostalim potencijalnim koalicijnim partnerima. No to nije uspio, a sve vrijeme je upravo Milatović bio taj koji je zagovarao da partije bivšeg DF-a uđu u vladu, što se na kraju dogodilo uz još i obećanje, odnosno sporazum Spajića sa tim partijama da uđu i formalno u vladu nakon rekonstrukcije, što se očekuje do kraja ove godine, ali prema nekim najavama moglo bi uslijediti i prije. U svakom slučaju, ovo je kulminacija, čini se, onoga što je crnogorska javnost mogla da osjeti na površini, a to je da između Spajića i Milatovića postoje ozbiljne razlike. Hvala puno za sve informacije, pojašnjenja. Naš Predrag Tomović uživo iz Podgorice.